brigade. Vi sad meni recite ovako na početku, koji ste razred prvo? 6C. I C čak, dobro. Znači, vi već znate zemljopis, znate povijest, jel? Znamo koliko ima Hrvatska, koliko povijesti, stara Hrvatska povijest, puno godina. Sjećate se onih starih hrvatskih kraljeva, jel? Evo Voćinska crkva iz 15. stoljeća, znači 500 godina, jel tamo? Možda smo ih trebali donijeti, jel bi vi znali naći Hrvatsku danas? Da. Kako bi ju tražili? Italiju, ja znači Sredozemno more, Jadransko more, pa Hrvatska. Tako. A sad vi zamislite da ta Hrvatska na tom globusu ili na zemljopisnoj karti nije postojala do unatrag 20 godina. Prije toga Hrvatska je postojala, ali samo kao republika u sastavu jedne druge države, a to je bila Jugoslavija. Tad je Hrvatska bila jedna od socijalističkih republika i bile su dvije autonomne pokrajine, autonomne države. To su bile Slovenija i Hrvatska. No međutim, sjedište u Beogradu, koje je imalo i vojsku, baš nije bilo oduševljeno s tim, jer je gubilo teritorij, a najviše, što mislite, čega su se najteže odrekli? Novca. Jer je sav prihod dolazio u Beograd, jer su sve blagajne i devize bile u Beogradu. I oni su određivali kako će se trošiti, kako će se razvijati. I tad je, bez obzira na sve to skupa, izglasana samostalna republika, ali ne lagano, u smislu da su svi to pustili, nego je narod to izglasao. Ovdje možete vidjeti ovaj prvi plakat iz 1991. godine, kad je organiziran referendum, 7% ili 8%. Znači, samo 3% je bilo protiv toga. Među tih 3% bilo je i onih koji su htjeli da ovo područje pripadne Velikoj Srbiji, ovdje na Slavonskom području. Ja sam u to vrijeme radila ne ovdje u muzeju, nego u knjižnici, dolje, odnosno u učilištu. Grad je ovako bio, pogledajte, sa ovim blokovima cigle, zaštićen. Ovdje vidite blokove cigle, ovdje vidimo ispred dekarne. Zbog toga jer svakodnevno se pucalo i sve niti vojske. Prvo se u obranu uključila policija. Ovdje imamo njihov znak koji smo dobili, jel? Policija, i dolje piše ZNGRF. To su bili takozvane zenge, tako smo ih zvali, bili smo presretni kad smo ih vidjeli, Zbor Narodne garde Republike Hrvatske. Znači, prvo u sastavu policije, a onda su se samostalno kao vojska formirali. O tome će vam više pričati ovdje gospodin Bačmaga, koji je bio pripadnik 136. Ja sam jedan od učesnika rata, koji vi ne znate, a ne trebate u svom životu, koji je pred vama, ne trebate ga ni pamćati. Najveće zlo koje se može desiti, to je da ono što vidite iza sebe, to sije smrt, to sije užas. No, međutim, mi smo to morali uzeti. I ja, i moje kolege, svi ostali koji su išli gore. Zbog čega? Zbog vas. Vas danas možda ne bi bili. Ne bi išli sretnom u školu. Možda ne bi pisali latinicu. Možda bi pisali ćirilicu. Znači, išli smo iz toga da prvo i osnovno što smo volili svoju obitelj, svoje dijete. Ja sam imao sina koji je 10 godina. Ta pisma su takva djeca pisma. Nam koji smo se smrzavali, koji smo željeli dobro. Otišli smo gore u patikama, evo ovako i krvi, u ritvama i ništa više. No, međutim, vremenom, iz dana u dan, nama naklonjen svijet i pojedine države su nam poslali pomoć, kao na primjer Istočna Njemačka, tamo postoji jedna uniforma, koja nam je davala toplotu u ovakvim zimskim danima. Ne. Istina je da smo otišli u Vatikan, istina je da smo otišli u Ritvan, istina je da smo otišli s jednom puškom sa 2-3 metka. Gospodin je tu koji je
doneo oružje iz Orahovice, isto, sa 2-3 metka. Šta mislite, ima pušku otići na prvu crtu sa 3 metka, 2 naspram tenka? Možete se misliti. No, međutim, uspjeli smo. Uspjeli smo zato što smo imali ne samo veliko srce, nego smo imali vjeru svoju obitelj koju smo ostavili tu u Slatini, neko negdje i otišli smo. Sad skoro 3 godine.